daj mi kuća. Papu, daj mi kuća, tri migrant, baba, kuća pod papu. Da. Pod frontar. Ima to, či ima gradan, ima anything, ima anything. Sve, sve je dobro. Ima anything. Allah, aqsim fillah, ima. Ima people dobro, alhamdulillah. Ima winter. Bilo zima, kiša, mokar ovaj, ajmo reko, hajte kod mene i gotovo, minus 9, evo mjesec dana skoro, imaju sprat kompletno, cijeli sprat, vodu, internet, spavanje, televizija, sve živo, imaju i tamo dobro. Kuda misle dalje? Kuda dalje? Italija, Belgija, Njemačka. Neće odavde ići, kako će ovdje nemoći. Bosna. Nova Europa. A vas dvojica? Bosna. Bosna je. Bosna dobra.